Evo ovdje danas razgovaramo sa ravnateljicom Regionalnog centra za razvoj poduzetničkih kompetencija za zemlje jugoistočne Europe, odnosno SECEL, gospođom Evkom Heder. Dobar dan. Dobar dan. Prvo pitanje je što smatrate ključnim za uspjeh poduzetnika? Prvo, prije svega, čast mi je zadovoljstvo davati ovaj intervju školi Katarina Zrinski, koja je između ostalog i stručni nositelj i provoditelj državne strategije za učenje za poduzetništvo. Inače, što je ključno za poduzetnike? Dakle, poduzetnici su, ajmo to tako reći, globalno oni koji mijenjaju svijet. Koje su ključne osobine poduzetnika, zavisno o zoni, zavisno o području djelovanja, ali ključna osobina poduzetnika je promišljanje, je suočavanje sa pogodnostima ili prilikama i nemati straha s njima se suočiti, odnosno njih otvoriti. Dakle, otvarati nekakve prozore novih mogućnosti. Tu se može svašta navesti. Da li je to navođenje straha ili mogućnost poslovanja i znanje poslovanja, da li na nacionalnoj razini, da li na internacionalnoj razini. Za uspjeh poduzetnika, sadašnjih poduzetnika, je bitno ono što definitivno znamo da još uvijek u Hrvatskoj nemamo, kao ni u regiji, a to je takozvano prijateljsko okruženje koje potiče i slavi poduzetništvo kao pozitivnu društvenu djelatnost. Da bi to bilo moguće i stvaranje tog pozitivnog poduzetničkog okruženja, treba pratiti smjernice Europske unije koje govore da je poduzetništvo jedna od ključnih kompetencija, bez obzira da li ćemo u budućnosti startati samostalno svoj biznis ili ćemo djelovati poduzetno bez obzira gdje smo zaposleni. Na taj način dajemo signal pozitivnoj podršci poduzetničke djelatnosti kao takve. Dakle, s ciljem poduzetništva kao ključne kompetencije u konačnici ili u dugoročnom planiranju je cilj podići opću efikasnost bez obzira gdje smo zaposleni. Da li smo poduzetnici koji smo startali posao, da li smo zaposleni u privatnom sektoru ili u društvenom sektoru. Moje drugo pitanje je kako je vaše iskustvo sa privatnom gimnazijom i ekonomskom školom Katarina Zrinski? Moje iskustvo sa privatnom školom Katarina Zrinski je široko. I profesionalno i privatno. Dakle, profesionalno u smislu da sam jedan dio svoje karijere provela u Katarini Zrinski na poziciji nastavnika i voditelja nastave, te stručnog voditelja škole. Isto tako i kao djelatnik Katarine Zrinski ja sam donijela i svoje znanje educiranog trenera od strane Economics America, a i nakon mog profesionalnog povezivanja sa Katarinom Zrinski i danas surađujem sa Katarinom Zrinski s obzirom da je Katarina Zrinski stručna ustanova koja provodi zajedno sa Vladom Republike Hrvatske strategiju učenja za poduzetništvo. Ono što se može reći u svakom segmentu sustava i rada, to je izrazita profesionalnost i odanost onome čemu se radi, posvećenost poslu. Tako da, samo pozitivne riječi mogu reći. Što reći? Evo, sad slavite svoj dan. Prvih 15 godina je prošlo, je li ovo 16. godišnjica? Dakle, 16. godišnjica, može se samo reći nastaviti na dobrim temeljima koji su već postavljeni i njima graditi dalje. Da li smatrate metode učenja i podučavanja u privatnoj gimnaziji i ekonomskoj školi da doprinose povećanju poduzetništva? Ono što je interesantno i bitno je znati, prvo Katarina Zrinski je već prije više od 10 godina je bila od strane udruge Economics America i američkog udruženja za promociju ekonomske pismenosti proglašena kao partner školom. Nije to dobila za te lijepe oči, taj prestižni naslov je dobila zahvaljujući uvođenju takozvanih u to doba inovativnih metoda poučavanja ili aktivnih metoda poučavanja koje karakterizira da se individualizirano pristupa učeniku i na taj način se diže efikasnost procesa učenja. I to je ono što karakterizira Katarinu Zrinski i u doba kad sam ja radila u Katarini Zrinski. Katarina Zrinski imala je u to doba 4 internacionalna trenera, podučavatelja aktivnih metoda poučavanja i općenito cjelokupno osoblje, nastavno osoblje Katarine Zrinski prolazi u nekakvoj toj svojoj startnoj poziciji, prolazi tu edukaciju. Tako je to bilo u to doba, vjerujem da je i danas. Što biste savjetovali svima koji se žele baviti poduzetništvom? Koje su njim osobine neophodne? Znam da ste u prvom pitanju spomenuli neke od osobina poduzetnika, ali recimo nekakav savjet koji biste dali osobama koje se žele baviti poduzetništvom. Prošlo je vrijeme kada ste mogli startati biznis, kako bi neko rekao, take money and run.
Dakle, Hrvatska ulaskom u EU postaje dio globalnog tržišta, šire globalnog tržišta. Ulazak u šire globalno tržište znači i konkurentnost sa većim brojem konkurenata ili natjecatelja, što zahtjeva višu kvalitetu takozvanog vašeg nastupanja na tržištu. U startu to znači da jednostavno morate podići kvalitetu svog ljudskog potencijala, ne samo biti spremni otvoriti posao, a onda ne znati što s njim, nego i postaviti postulate kako ekonomske, tako i financijske pismenosti. Mi ne znamo tko će u budućnosti biti poduzetnik, ne startaju svi poduzetnički poduhvat, ali činjenica je sljedeća da poduzetnici budućnosti su u našim školama danas. I ako u samom startu osnovne postulate koji su potrebni za uspješno poslovanje, uspješan život, ne ugradimo u obrazovni sustav danas, da to je ekonomska i financijska pismenost uz dodatak takozvanih mekih vještina, te, ajmo to tako reći, samostalnost ili sigurnost u izražavanju svoje kreativnosti, a to je nešto što se stvara od rane dobi, jednostavno budućnost u ekonomskom smislu neće biti svjetla. Kako biste opisali vaše iskustvo s mladim ljudima? Što ih pokreće i motivira? Pa moj profesionalni razvoj je šarolik, dakle ja sam krenula kao mladi nastavnik, profesor geografije, završila magisteriju u SAD-u. Dakle, ja nisam u samom trenutku u svom startu i profesionalnom i tom nekakvom formalnom obrazovanju bila svjesna u tim nekim ranim godinama da ću završiti gdje sam danas. Ono što je bitno reći, svaki mladi čovjek je nepresušni izvor. Kako što se ne igramo sa nepresušnim izvorima u prirodi, čuvamo ih, tako je isto princip je i sa mladim ljudima. Jer svaki čovjek ima određenu mogućnost komparativnih prednosti i zonu u kojoj može pokazati sve svoje najbolje komponente. Tu dolazi do velikog značaja profesionalnost nastavnika i širina nastavnika u smislu kako tehnike, tako i određene metodologije, kako će tog mladog čovjeka usmjeravati, voditi i podržavati. I za kraj, što biste nam savjetovali za 16. godišnjicu postojanja privatne gimnazije Ekonomske škole Katarina Zrinski? Svijet je širok, ne treba ga se bojati i samo otvoriti oči i krenuti u svijet. Kao što ste radili do sada, nastaviti tako graditi i dalje. Evo, koliko ja znam, i obrazovni konzorcijum Zrinski je pozvan iz drugih zemalja u regiji da bi podijelio svoju ekspertizu. Dakle, to je samo pohvalno. Što drugo reći, osim nastaviti tim tempom i dalje. Puno vam hvala. Hvala vama i koristim ovu priliku da svim učenicima i djelatnicima čestitam sretnu godišnjicu škole.